Lijepi pozdrav, dragi naši, i dobrodošli u nedeljno izdanje IN magazina. Sigurna sam da ste uživali u današnjem danu. Ono što vam mogu obećati jeste da ćete uživati u narednih 40 minuta u novom izdanju IN magazina. Za početak, kratka najava. U IN magazinu pogledajte, bili smo na izložbi digitalnih ilustracija Maje Pavlovića. Kako se našminkati za razgovor za posao, a kasnije i posao, otkriva make-up artist. Možemo koristiti ruževe i sjajeve, ali ipak ponekad budu neke nježnije varijante. Halid Bešić je otvoreno progovorio o svom životu. Poslao sam svoj bezoka, pa se nisam dao slomi da padne, da klonem duh. Dakle, jednostavno, život teče dalje, idem dalje. Pogledajte razgovor sa frontmanom letećeg odreda. U Sarajevskoj galeriji Black Box prošle sedmice otvorena je izložba ilustrovanih digitalnih fotografija autora Maje Pavlovića pod nazivom The Dark Fantastic. Ovaj strip crtač i ovoga puta osvrnuo se na mračnu stranu ljudske podsvijesti. Više u prilogu. Maju Pavlović, mladi sarajevski umjetnik i ljubitelj devete umjetnosti, sin je poznatog umjetnika Ozrena Pavlovića, kojeg se starije generacije sigurno dobro sjećaju, a njegove ilustracije živo su opisivale rasne događaje u školskim udžbenicima. Svoje znanje, ali i ljubav prema ilustraciji prenio je i na mlađeg Pavlovića, koji je u Sarajevu otvorio izložbu digitalne ilustracije The Dark Fantastic. To je u suštini ilustracija koja se radi na računaru uz primjenu raznih 3D softvera i Photoshopa, kao što je bilo u ovom slučaju za izložbu Dark Fantastic, gdje sam kombinovao dva 3D softvera i Photoshop, znači Photoshop kao finalni softver u kojem sam sve to dorađivao malo, koji inače je jedan od najboljih programa na svijetu za obradu i fotografije i ilustracije. Autor koji se već potvrdio kao strip crtač i tvorac horor grafičkih novela, ovaj put fokusiran je na mračnu stranu ljudske podsvijesti. Prije nekog godina kada sam krenuo sa stripom, posvetio sam se isključivo devetoj umjetnosti. Izdao sam sa prijateljem 4 stripa, pokušali smo nešto da napravimo s tim i da budemo prvi u Bosni i Hercegovini koji će uraditi horor stripove. To nam je donekle krenulo za rukom, međutim sad sam odlučio da se malo vratim sebi, znači svom svijetu podsvijesti i da istražujem druge mogućnosti. I ranije sam radio 30 godina u ovom fazonu i sad sam se opet vratio 3D ilustraciji, eksperimentima, putovanjima u podsvijest i tako dalje. Kada već govorimo o ljudskoj podsvijesti, ovoga puta samog autora, interesantno je da su ilustracije kao sami stripovi dosta mračni, obuđuju u čovjeku znatiželju. Da li se upravo to nalazi u podsvijesti autora? To je jedna riječ na francuskom, fantastik, koja objedinjuje naučnu fantastiku i horor kao žanrove u jedan podžanr koji sam ovaj put iskoristio prilikom rada na ilustracijama. Međutim, ja nikada ne pokušavam da objasnim suštinu i simboliku ovih radova. Uvijek pokušavam da navedem publiku da sami donesu neke zaključke. Međutim, kada pričamo o inspiraciji, kada pričamo odakle to se dolazi, jako je teško objasniti jer vi sjednete za papir, platno, računar i to samo od sebe krene, znači izlazi iz podsvijesti. Kao da se otvori taj čep koji stvara rupu podsvijesti iz koje izlaze sve ove stvari. Digitalna ilustracija se razlikuje od ilustracije nastale rukom umjetnika. Maju ističe da mu je digitalni izražaj mnogo lakši, ali crtanje rukom je ipak cjenjenije. Rad rukom, znači onaj klasični pristup, zahtjeva, ukoliko želimo da dobijemo nešto kvalitetno u smislu i samog izgleda slike ilustracije, znači trebaju nam kvalitetne boje, kvalitetni papiri, kistovi i tako dalje, što ne možemo uvijek priuštiti sebi. Međutim, ja prije svega stavljam taj klasični pristup umjetnosti, znači stavljam na prvo mjesto zato što ima veću vrijednost. Međutim, danas u svijetu to i ne znači puno jer mnogi su okrenuli digitalnoj formi izražavanja. Na 11. digitalnih ilustracija autor nam je samo dao naznaku jednog drugačijeg, a nama tako bliskog svijeta, svijeta koji je dio nas u našim glavama. Na otvorenju izložbe Maju je ujedinio svoj rad i rad svog oca, koji je 2 godine radio na multimedijalnom projektu Intramento,
polusatnom audio-vizualnom putovanju u svijet snova i sjećanja, u kojem je sada možda pronašao odgovore na pitanja u kojem je pronašao sebe. Pa sam napravio kao da je to stvorenje sa plakata zapravo i sa te velike ilustracije Deviant, a Deviant je zapravo vrsta jednog seksualnog demona koji je sačinjen od različitih požuda. I on je plovio kroz te pejzaže snova i podsvijesti i naišao je na jedno mjesto interesantno, na jednu srednjevjekovnu gotičku katedralu napuštenu, koja lebdi isto tako u tom svijetu, u kojoj u stvari su se kasnije nastanila sva ova bića koja vam susreće. Izložba je prodajnog karaktera, jedna ilustracija bit će poklonjena jednom od najcijenjenih autora današnjice, britanskom piscu Clive Barkeru. Nakon reklama donosimo razgovor sa pjevačem Kali.